šaljem boruk onima koji vide, a ne čuju, koji slušaju, a ne čuju. Pozdrav kripto lovers i welcome to the channel. Sva sreća da mi se portfolio Zreo za penziju puno više zeleni od mojeg drugog portfolija Zreo za kripto lopatu. U današnjem videu čekira moj meme, portfolio Zreo za kripto lopatu, koje sam nove mim kripto kupio i nadokupio te koje sam prodao, a koje i dalje hodlam. U prošlom videu zreo za kriptolopatu, lopatu, portfolio izgledao ovako. 4 MIM kriptovalute, Miao, Sixpack, GAMI i Mickey Meme. Ukupni profit bio je svega 145 dolara. Hajde da vidimo kako portfolio izgleda danas na 10.5. Video će biti pušten 12.5. pa se nadam da će se do tad sve zaleniti osim Mikija. Prvi token koji sam prodao je Miao. Cats in a dog world. S međom bojem sam označio prodane tokene. Ukupno je uloženo 2300 dolara. Kupovao sam ga po 0.0043 dolara. A prodao sam ga, iz prošlog videa je bila ova trenutna cijena. A prodao sam ga 4.5. na 0.0049, što je donijelo ukupno 311 dolara profita. Zatim sljedeći token koji sam prodao, to je Slotana ljenjevac O njemu sam snimao i video. Evo je Slotana, čisto da vidite graf, trenutna cijena. Vidite kako je bubnula na gore. Predivno. Čestitke svima koji su uletili ovo i koji su prodali po 3 dolarska centa. U video sam kupio Slotane za pola solane, za što sam dobio 5000 komada. Ovo je trenutna cijena na današnji dan, a ja sam ih se riješio 10. po nešto malo više od 3 centa, što je donijelo ukupno profita 85 dolara na ulog od pola solane. Nakon listanja, slotana je naglo porasla, zatim je ponovno pala gdje sam nadokupio za jednu solanu. Uzao sam 14 soma i 300 komada po 1 cent i prodao sam je isto tako 10.5. po cijeni od 3 malo više dolarska centa, što mi je donijelo ukupno 300 dolara profita. Zatim slijedi six pack. Six pack je u odnosu na prošli video donio minus. U prošlom videu bilo je nešto plusa. 30 milja komada, ulog je bio 800 dolara, dobio sam 30 milja komada, ovo je trenutna cijena i ovo je trenutni gubitak 131 dolar. Six packa sam ponovno nadokupio kad je pao na 0.40181, uzao sam ih 3 milje komada, što mi je po ovom po ovoj trenutnoj cijeni na današnji dan donijelo ukupno nešto malo više od 15 dolara. ovi, ove tokere nisam prodavao i dalje ih hodlam i dalje mislim da će pregaziti ovu cijenu jer dosta tim dosta ulaže u marketing. Zatim slijedi Gami. Nažalost i Gami je Donio još veći minus u odnosu na prošli video. Trenutna cijena je pala ispod 10 centi po komadu. 0.09756. Lagani pad ovdje, ali vrlo brzo će samo vratiti preko 10. Ovo me je spustilo za 146 dolara. Mickey of meme. za njega sam spominjao da je scam. I vrlo vjerojatno sam u pravu ovdje je bio ukupni ulog dvije solane, na njemu sam izgubio 271 dolar. Sada na ovu količinu od 95 milijuna vrti se stanje negdje između 15 i 20 dolara. Ali kažem, ukupni minus je 271 dolar. Sljedeći token koji sam nadokupio, mogli ste vidjeti na početku videa da sam se riješio određene svote mjaua, ali sam ponovno uletio s jednom solanom. Ovo je trenutna cijena i po ovome sam u plusu nećete vjerovati 1 dolar. Budite sigurni da Mjau mora pregaziti ovu cijenu u skorije vrijeme. Zatim sljedeći token, bam bam bam, baby lazanja, rim dim. Podrška lazanji na Euroviziji, nadam se da ćemo osvojiti prvo mjesto u čast njemu uzeo sam za 50 dolara, dobio sam 3.8 baby lazanje, kupljeno je po ovoj cijeni, ovo je trenutno stanje, što je donijelo ukupno, nećete vjerovati, 20 dolara profita. E, ovdje sam ja negdje uletio, vidite vi ovaj skok, pa neki padić, pa ponovno skok, Likviditi, ovo je dosta loše, vrlo vjerojatno se radi o skemu, 10.87, 214 hodlera samo i total market cap malo manje od 19 soma Vrlo vjerojatno se radi o skemu, ali ajde, ušli smo sa 50 pa možda nešto i bude. Vidjet ćemo šta će se desiti, ukoliko bude bibila lasagna stvarno pobjednik, možda ovdje nešto oskoči, mada sumnjam da će nešto napraviti. I zadnji token koji sam kupio novo u portfoliju, isto tako Maneki. To je mačor, vrlo popularan, ulet jedna solana, trenutna cijena je ova 0.005861, što ukupno vrijedi 151 dolar, što je 6 dolara profita. Evo gdje to je graf od Manekija, 5.856. 8,17 milijuna dolara u 24 sata. Ovo je pocijenjen token. Ovo mora skočiti svakako. I evo, došli smo do kraja, žuta boja, ovdje se nalazi ukupan profit, bum, 191 dolar. Nije loše, nije loše. Vrlo vjerojatno će opet ovi od nekih kripta ulota ispariti iz ovog portfolija, samo čekam priliku da se ponovno zazeleni zeleni pa da prodam, da kupim nešto novo, a nadam se da će se ovi neki vrlo brzo oporaviti kao što su Sixpack, Gami, Gami, keci na Dog World i nadam se ovaj Maneki a i Baby Lazanja ukoliko ovaj naš osvoji Eurosong. Nadam se da vam se sviđa ovaj serijal Zreo za kripto lopatu. Do sljedećeg videa veliki veliki pozdrav.